Sterilizator medicinske opreme jedan je od najvažnijih uređaja za bilo koji bolnički odjel kirurgije. No na Junašićkoj bolnici bio je star 15 godina, te više nije mogao primjereno održavati ove osjetljive alate za koje je prioritet čistoća. To je uređaj koji je potreban ne samo za kirurgiju i za kirurške grane, već je apsolutno potreban za sve druge odjele, jer s time više vršite sterilizaciju i ostalih instrumenata. Prošli uređaj je bio dotrajao, zbog čega smo na neki način imali problema sa samom tom sterilizacijom, ponavljali smo procese toga. Istodobno, vi morate znati da mnogi instrumenti su izrazito vrijedna oprema i potrebno je za njih posebna vrsta, znači, sterilizacije. Dolaskom ovog sterilizatora, koji je jedan od najkvalitetnijih na tržištu, cijela ustanova dobila je pravi božićni dar, naglašavaju u Našičkoj bolnici. U 2021. godini u ovu je ustanovu uloženo više od 7 milijuna kuna u opremu od strane decentraliziranih sredstava proračuna Osječko-baranjske županije, a sterilizator vrijedan 1 milijun i 600 tisuća najskuplji uređaj. Osječko-baranjska županija kontinuirano ulaže u Našičku bolnicu. Našička bolnica kao takva to i opravdava, naravno, kroz svoj rad, organizacije i sustave funkcioniranja koji su stvarno na zavidnoj razini. Tu moram i svaki put kad dođem u Našičku bolnicu moramo dati prvenstveno priznanje medicinskom osoblju, naravno i ravnatelju, na svemu onome što čine i onome što rade, da Našička bolnica bude i na toj razini koji je. I mi kao županija, naravno, sudjelujemo u tome i prepoznajemo to. Našička bolnica je jedna od najvećih i najvažnijih institucija grada Našica, gdje se, evo kako je rekao i župan, ali ravnatelj, sustavno ulaže velika sredstva. Ovom prilikom mogu samo zahvaliti županu, ali i našem ravnatelju, a u ime grada reći da i mi sustavno ulažemo svake godine 200 tisuća kuna, ali ono što je važno isto reći, da smo obnovili u zadnjih par godina onaj prsten oko bolnice, pristupne ceste, gdje se sigurno povećala sigurnost samog hitnog prijema. Našička bolnica i sekundarni COVID centar za područje Osječko-baranjske kao i okolnih županija. Kako su ovdje izvijestili, zastoja i problema u brizi o COVID pacijentima trenutačno nema, te situacija općenito dobra. Broj pacijenata nam se smanjuje, danas ih imamo 28, broj se kretao do 45-6 i bili smo spremni proširivati kapacitete u dogovoru sa Kliničkim bolničkim centrom Osijek. Međutim, evo, situacija je pod kontrolom, a ono što je također značajno reći da mi nemamo trenutno od naših zaposlenika nikoga, niti pozitivnog na COVID, niti imamo naših djelatnika koji su u postupku samoizolacije. Dodaju i kako ovo mogu zahvaliti visokoj razini procijepljenosti među zaposlenicima od preko 80%.